svaka duhovna tradicija ima ezoterično, odnosno skriveno interno i egzoterično, to je dostupno za širu javnost, učenje. I ono egzoterično, vanjsko, ono je uvijek u postotku neusporedivo manje naspram onog što se čuva za sebe. Bogumili nisu tu izuzetak. Naš izvor posjeduje 200 tomova, 200 svezaka, koncentrirane božanske objave, komentara iste objave i već raznih propovjedničkih oblika, seminara, hagiografija i slično. 200 svezaka. To nijedan čovjek za života ne može pročitati, a svak od knjiga ti ne možeš ni čitati ovako od korice do korice, nego moraš sa olovkom sjest, uroniti i već nakon jedne stranice se zasitiš, moraš stati, promišljati. Dakle, ono što mi posjedujemo kao dio našeg ezoteričnog učenja je prebogato. Pokriva sve teme, sva pitanja. Od onih vječnih pokušaja opisati božanstvo, uroniti u tajnu duše, arhitektonika čovjekovog bića, što bogumili podrazumijevaju pod umom, pod tijelom, pod dušom, pod duhom, pod srcem i tako dalje. 5 teza bogumila su, dakle, da je Bog dobar i apsolutno dobar i ne čini zlo. Nema u Bogu zla, agresije, suda, rata, nema osvajanja, nema inkvizicije, nema pokrštavanja. Dakle, sve što ovako slično bilo učinjeno u ime Boga, sigurno nije bilo učinjeno u ime jednog jedinog pravog dobrog Boga, već u ime koga, to je sad široko pitanje, možda nekom drugom prilikom ga dodirnemo. Druga teza, ništa manje važnija za bogumila, je o čovjeku. Da čovjek, bez obzira koliko god nisko pao i zagrabio zlo, strasti, iskušenja, i dan danas ostaje suštinski nepatvoreno božansko biće. Dakle, čovjek je suštinski bezgrešan, ako skratimo. Prva teza, Bog je apsolutno dobar. Druga teza, čovjek je suštinski bezgrešan. Treća teza je o ovom svijetu koji nas okružuje. Bogumili gledaju ovaj svijet kao na mišung. Dobra i zla, svjetla i tame, Boga i vraga. To je bojište. U različita vremena mijenjale se dominante. Nekad je dominirao Bog, za ta vremena se kaže kad je Bog hodao zemljom. Nekad su bila vremena kada zemlja izgledala poput terarijuma. Je bila još gora za život nego ali sada. Sadašnje stanje bogumili procjenjuju kao pomiješano, neriješeno. I gdje će se okrenuti kazaljka ovisi o sveukupnom čovječanskom odabiru. Ili barem da kritična masa ljudi odlučno odluči. Ili smo s vragom i onda idemo u tehnokraciju, idemo u umjetnu inteligenciju i polako eliminiranje ljudske rase, ili biramo dobroga Boga što će povući ozbiljne odluke, promjene i sl. Dakle, to su prva trijada najbitnija. O Bogu, čovjeku i svijetu. Ako vam rezonira barem jedna od ovih teza, čestitam, vi ste na
20% bogumil. Ima još dvije jako bitne teze. Četvrta teza o Bogu koji vazda govori. Podsjećam vas na stih iz Ivanovog evanđelja. U početku bijaše riječ, odnosno na grčkom logos. I riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Dakle, Bog ne može, a da ne govori. A čovjek trebao bi da ga čuje. I on u sebi posjeduje organe da čuje Boga. Samo što su ti organi atrofirani, začepljeni. I postoji institucija koja kao membrana odvaja čovjeka od vazda govorećeg Boga. S kojim razlogom? O tom potom. Vjerojatno i sami možete pretpostaviti zašto. No, poanta je sljedeća. Bog govori. Među nama ima onih koji ga mogu čuti bolje od ostalih. Takve ljude zovu proroci, poslanici, vjerovjesnici, odabranici, pomazanici, hrestosi. Njihova srž je u tome što oni su hodajući slušni kamertoni po kojim se čovjek naštimava svoje unutarnje uho, svoj božanski sluh, da preko njih može pogoditi vibraciju božanskog glasa. Zato što postoji i jeka, postoji i distorcija, globalni eter je pun raznoraznih ubačenih poruka, takozvanog bijelog šuma, sivog šuma, crnog šuma. I baš prepoznati božanski glas nije lako. Potrebni su nam proroci, i ih bilo, ih jest i vazda će biti dokle svijet postoji, dokle ima Boga, a njega će biti vazda. Takav živi među nama, njegovo ime je Ivan. On za bogumile je did, je prorok, je vođa sa štapom, je admiral flote, a flota sastoji od brodova. Svaki brod predstavlja duhovnu zajednicu. Jedna od takvih djeluje tu u regiji, ima je u Španjolskoj i po svijetu. I on vodi. To je stara univerzalna bogumilska tradicija koja zapravo temelji se na još stariju zoroastrijsku tradiciju. Dakle, nema duhovne zajednice ako u njenom centru ne stoji onaj koji čuje Boga izravno, a ostali naštimavaju svoj sluh po njemu. A peta teza također je prirodna i univerzalna, ali ništa manje važnija za biti bogumil. To je teza o bogoroditeljstvu. Za bogumile Bog je onaj koji rađa. Ili bolje reći, božanstvo rađa. Dakle, nastupa kao otac i kao majka. A duša, pa i svako stvorenje božansko je plod bogoroditeljstva. Vi vjerojatno možete primijetiti u ovoj zadnjoj tezi svojevrsnu antitezu zvaničnoj crkvenoj dogmi da Bog stvara ex nihilo, iz ničega, iz blata i gline sklepa čovjeka. A dobro, kršćani kažu rodi jednoga Isusa. Židovi se s tim ne slažu, muslimani se s tim ne slažu. Iako naša kršćanska braća pominju molitvu dobivanu od Krista Oče naš,
i pominju Boga pod imenom Otac nebeski, realno sebe ne doživljavaju kao božanskom djecom. A to je posljedica crkvenog odgoja. Sasvim je razumljivo i logično. Kada jedan od glavnih crkvenih učitelja, takozvani Sveti Augustin, iznosi tezu da čovjek homo non posse non peccare. Čovjek ne može, a da ne griješi. I to se ponavlja u gospjenoj molitvi. Na kraju, zadnji redak, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Dakle, ja sam vječiti grešnik do sudnjega dana. Prema tome, kao grešnik ne mogu se smatrati Božim djetetom. Sad da ne idemo u teologiju, odnosno apologetiku, Bogumil sebe percipira kao Božje dijete. Da, zalutalo, da, nerazumno, da, prilično slijepo i pokradeno raznoraznim zlikovcima, ali čvrsto u sebi njeguje osjećaj da Boga voli. Mi vraćamo se na prvu tezu o apsolutnoj božanskoj dobroti. Vraćamo se na onu drugu tezu o suštinskoj, dubinskoj čovjekovoj nepokvarenosti. I tu se krug zatvara. Sa prvom smo započeli od apsolutnosti božanske dobrote. I završavamo sa glavnim atributom našega Svevišnjega, kako ga mi Bogumili gledamo i doživljavamo, a to je da on rađa. Rađa iz čega? Pa iz sebe, iz svoje supstance, božanske, svjetlosne, dobre, savršene. I tako nastaju svijetovi, planete. Takva je nekad bila i naša zemlja. Takva je naša duša. I tako je zamišljen život u Bogu, u apsolutnom savršenstvu. Je li bilo u povijesti takvih primjera života u savršenstvu? Bilo je. Bilo ih je. I njih bilo malo. No, u školi na vjeronauku vi o tome nećete učiti. Vi ćete o tome proučiti možda ako se upišete na teološki fakultet, imat ćete 1 godinu predmet hereze. Tamo negdje na sredini, u srednjem vijeku, vas će profesor, kao pravilo Dominikanac, podučavati o herezama u srednjem vijeku na području Balkana i na području Južne Francuske. Konkretnije Oksitanije, Tuluza, Kraljevine Aragon, nekadašnje Katalonije. Dakle, taj pirenejski potez. Hereze zvane Katari, Patareni, Manihejci, Dualisti, Bogumili, kristijani i tako dalje. Recimo, kod Katara već drugi stupanj, duhovni drugi stupanj, zvao se perfekt ili perfeti. Parfej na južno-francuskom, oksitanskom. Savršeni. A prvi stupanj zvao se čisti. Čisti. Dakle, već na samome početku duhovnog puta novo obraćeni, novo pridruženi prolazio duboke katarze uz pomoć svojih duhovnih mentora, čistio se od prošlosti, od sklopljenih zlih zavjeta, čistio sebi svijest, savjest, kroz post i posluh čistio je tijelo i brzo bi postao čisti. Samo zatim da bi odmah nastavio
sa ciljem da postane savršeni. Ali Katari su poznavali, imali su još 2 stupnja duhovna za napredne. Perfekata imali su na pretek. Skoro svaki grad, mali gradić, regija, imali su dosta perfekata. I društvo bilo je duhovno vođeno savršenima. Što su s njima učinili? Istrijebili. Spalili su sve do temelja, srećom nisu spalili priču, jer je ne možeš izbrisati, ne možeš je spaliti. Isto s bogumilima. Neke su pobili, neki su prihvatili islam, neki su otišli u pećine, ali ostavili su stečke poslije sebe kao kamene spomenike, kamene knjige, kamene poruke sa tajanstvenim nacrtima na sebi, sa epitafima koje prenose nevjerojatan svjetonazor koji zaista može čovjeka oplemeniti, pogurati prema savršenstvu. Ovih 5 teza sasvim su dovoljne za početi prakticirati bogumilstvo svaki dan. Razmišljati o apsolutnosti božanske dobrote, što nije očigledna teza. Nije. Crkvena dogma ne voli isticati u Bogu osobinu dobrote. Pogotovo oni koji su više usmjereni na Stari Zavjet, kako se tamo prikazuje Bog, to nema veze sa dobrotom, a kamoli sa apsolutnom i izuzetnom dobrotom. Dakle, ništa izvan okvira dobrote Bog ne čini. Sve on čini u granicama dobrote. Da, te su granice pomaknute bezgranično daleko, ali jesu granice. Njegova dobrota koliko je konkretna, toliko je i superiorna, to jest nadilazeća. Tako i o čovjeku promišljati o sebi. Vječito pitanje, jesam li ja majmun ili sam anđeo, što sam ja, tko sam ja. I niko mi ne može na to odgovoriti. Ja osjećam da sam više nego kosti i meso. No kako pronaći u sebi božanstvo, kako ga očitovati, a da to ne bude zavedenost, da to ne bude maštarija, da to ne bude samo kružok jednom tjedno da se okupimo i volimo. I naša braća koji više su usmjereni prema istočnim New Agerskim praksama to vole i mi ih pokušavamo usmjeriti da božanstvovanje tu na ovome svijetu punom nepravde, zla, boli, suza, očaja, vapaja ne može, a da ne djeluje kroz viteštvo, kroz junaštvo, kroz pothvat, kroz požrtvovnost. Da božanstvovati ne znači komfor, ležernost, sitost, lijenost i praznost. Apsolutno suprotno tome. Križ, služenje, pomaganje, borba i tako božanstvo iz nas božanstvo. O tome valja promišljati.
Također o ovome svijetu. Ako ti ne vidiš da ovaj svijet je pomiješan, da tebe bukvalno na svakom koraku vreba, vražja spletka, klopka, čeka, da ti si okružen sa svih strana zlodusima, pa počevši od tvog susjedstva, ok, ti ne želiš požude, razvrata, paziš što jedeš, kako živiš, s kim razgovaraš. No, zgrada stambena u kojoj ti živiš, puna onih ljudi koji tako ne živu i njihov način života neizbježno utječe na tebe. Ako to ne razumiješ, past ćeš. Ako se ne znaš obraniti, ako ne znaš stvoriti čvrsti plašt, štit iznad sebe, gotov si. I što duhovniji si ti, što više u sebi svjetlosti imaš kao posljedica tvojih promišljanja, duhovnih napora, prodora, ulaganja, to si primamljiviji za... Da, veća si poslastica, tu sam riječ tražio, bravo. To si slađi. I o ostalim tezama. A za ezoterično učenje sam napomenuo, čitajte knjigu Bogumilstvo. To je zaista lagani uvod u zbirku duhovnog uratka Dida Ivana, koji sveukupno broji 200 svezaka, svaki po 900 i više stranica, sitnog fonta. I on je živ i hvala Bogu i neumorno prenosi božansku objavu na više načina. Ponekad njemu zafali riječi, pa čak i ona pjesnička forma ne pomaže, a koja je kudikamo iracionalniji, duhovniji medij prenošenja Božje poruke, pa koristi glazbu. On ima iza sebe završenu glazbenu akademiju, smjer klavira, pa može se poslušati njegova izvedba klasičnih glazbenih dijelova, poput Mozarta, Beethovena, Čajkovskog, Haydna. Ali izvodi ih sa duhovnim konceptom i na duhovan način, drugačiji. Bolje je to poslušati nego da ja sad pričam o tome, no ponekad i taj instrument ne može prenijeti finesu i kompliciranost i kompleksnost aktualne božanske poruke. I šta onda ostaje? Ostaje ono najzadnije. Suza, jecaj, biti raspet, poluživ. I tako stradajući na tajanstveni način proslijediti duhovno posvećenje barem na uži krug svojih najistaknutijih sljedbenika. Čak ne svi mi koji ga mnogi slijedimo već i godinama i desetljećima, sposobni u svakom trenutku percipirati ono što Bog preko njega prenosi. On više govori za buduće generacije, za buduća vremena. Mi smo toga svjesni i sami kada surađujemo kao izdavači u procesu gomilanja božanskog, bogumilskog, obnovljenog znanja, shvaćamo da ovo je za četvrto tisućljeće, peto, možda 10. tisućljeće, kada se na zemlji napokon ostvari božanska civilizacija, kada ljudi će ličiti na nebesnike, na olimpijce, na Apolone, Artemise, Atene i Zeuse. Takva vremena i
takav ambijent, takav život mi zazivamo, mi za njega molimo. No jednu ću vam tajnu otvoriti iz našeg ezoteričnog života. Mi zapravo, evo sad bit će tautologija, mi u toj stvarnosti boravimo. Duhom, mislima, srcem, ponekad i tijelom. Ponekad kad se okupimo par puta tjedno na bogumilsko, bratsko, sestrinsko radovanje i tijela naša preko kola uključimo i preselimo u ona sretna vremena kada nebo se spustilo na zemlju i zemlja se pretvorila u rajski vrt.